Pa evo, mogu reći o stanju momčadi da sigurno na raspolaganju neće biti Malenica koja ima problem s rukom, isto tako Nejašmić, Žaper koji nisu bili još u punom treningu ovaj tjedan sa ekipom. Također Caktaš koji je nastradao na svu sreću ne tako teško kao Postojnski u onom duelu sa Igorom Postojnskim kojem je ovaj put želimo brzo oporavak, ali opet dobio udarac u koljeno i cijeli tjedan nije trenirao. To su igrači koji sigurno neće biti na dispoziciji. Upitan je i Mile Škorić koji je zadnju utakmicu izašao, na kraju je osjetio zatezanje u zadnjoj loži. Ovaj tjedan je trenirao s manjim intenzitetom, tako da ćemo vidjeti sutra pred utakmicu da li će biti u stanju pomoći momčadi. Momčadi dobro trenirala ovaj tjedan. Vjerujemo da smo dobro radili, da smo se dobro pripremili za utakmicu i vjerujemo da će ova utakmica sa Dinamom biti na neki način prekretnica sezone sa jednim pozitivnim rezultatom. Hvala Dino. Dione, evo, iz slačionice također emitira jedna pozitiva bez obzira što ste svi očekivali i više u odnosu na ono što je iza nas, ali gledamo unaprijed, pa u kakvom ti osobnom raspoloženju dočekuješ derbi na Maksimiru? Pa evo, prije svega, pozdrav svima. Mogu reći da se osjećam jako dobro, spremno. Napokon da sam, mogu reći, tek sad malo nadošao još od one ozljede što sam imao, tako da sam sad na 100% i sigurno da očekujem dobru utakmicu sutra i ekipno, a i s moje strane. Hvala Dionu. Idemo, kolege, na vaša pitanja s koje ćemo strane krenuti. Dario Andraković, Televizija Slavonija i Baranja. Osjećate li vi igrači nakon ove pune podrške predsjednika vama da je olakšanje na trenizima i samim tim druga stvar još i osjećate li neku odgovornost sada to ukazano povjerenje pokažete momčad dignete i vratite na mjesto koje je bilo? Ja cijelo vrijeme osjećam veliku odgovornost jer ovo je prvenstveno moj klub i čiji sam u ovom trenutku trener, sportski direktor, a osim toga i navijač i osjećam uvijek odgovornost prema ovom klubu, ne samo sad nakon priopćenja predsjednika. Naravno da mislim da je to dobro najviše zbog igrača koji čitaju jako puno i možda im to sve skupa što se piše zadnjih tjedana malo i uzima koncentraciju koja im je onda potrebna utakmici. Mi smo dobro radili ove prethodne tjedne, mislim da je iza nas isto jedan jako kvalitetan tjedan sa jako dobrom atmosferom u treningu, nismo imali nikakvih problema, kažem, neki igrači nisu uspjeli trenirati ovaj tjedan, neće moći pomoći momčadi, ali i Žaper, i Nejašmić, vjerujem, i Caktaš, pa i Malenica, vjerujem da će od ponedjeljka biti u normalnom treningu za sve ono što slijedi, da će biti spremni. Odgovornost uvijek postoji i kažem, kao igrač, trener, navijač, sportski direktor ovoga kluba, uvijek imam tu odgovornost i uvijek ću imati do zadnjega dana. Možemo dalje. Dalibor Keller pa Gradimir Đukarić. Kakav Dinamo očekuješ obzirom da su oni sad u pol te njihove kampanje za ulazak u Ligu prvaka, a mi sad nismo u situaciji kao što smo im do sad uvijek pritiskali da smo im na repu, pa su uvijek bili nešto i ostalo, dočekivali su da su puno nekako rekao koncentriraniji i oprezniji nego što će godati ovaj slučaj. Dobro, Dinamo prije svega čestitati na rezultatima koje ostvaruje kolegi Čačiću isto tako. Jako je teško procijeniti s kojih 11 će Dinamo nastupiti protiv nas, jer imaju sljedeći tjedan jednu važnu utakmicu, ali Dinamo ima širok kadar momčadi, njihov trener dosta rotira momčad, tako da priprema za utakmicu nije baš lagana što se tiče pojedinih imena ili igrača, ali znamo uglavnom sustav kako je Dinamo nastupao u ovim zadnjim utakmicama, za to smo se pripremali, ali važno je kako ćemo se prezentirati na terenu. Vidjet ćemo u kakvom je stanju Dinamo, ali kao što smo rekli prethodnih tjedana, vrlo je važno naše stanje i mislim da smo u zadnjoj utakmici
protiv Varaždina imali dobrih stvari, isto tako loših stvari na kojima smo i ovaj tjedan radili da se poboljšamo i vjerujem da ćemo pokazati da smo u boljoj formi već sad u sutrašnjoj utakmici. Gradimire? Dijane, Miha je sam u uvodu rekao, ugodan je pogled na ljestvicu spjevaca. Nastavi se gdje si kao prošle sezone, dobro se osjećaš, te nekakve spekulacije od tvojeg odlaska ne utječu ništa na tebe? Pa dobro, da, drago mi je da sam nastavio tamo gdje sam stao i rekao sam i prije sezone da mi je ove sezone cilj nadmašiti prošlu, tako da vodim se tim ciljem, osjećam se dobro, igram, uživam na terenu i to je to. A što se tiče ovog drugog što ste rekli, ne razmišljam previše o tome, tu su ljudi koji vode brigu o tome, njima je prepušteno, njima vjerujem i to je to. Dario? Da se nadovežem dio na malo pitanje kolege, znači bez obzira na ovu trenutačnu krizu rezultate i dalje nisi promijenio mišljenje da je najbolje za tvoj razvoj igrati u Osijeku ovu sezonu, odigrati za Osijek? Pa mislim da da. Mislim da je ekipa dobra, nismo trenutno u nekim rezultatskim rezultatskoj dobroj situaciji, ali vjerujem da ćemo nadoći, svi mislimo da se sljedećom utakmicom se možemo uzdići iz toga. Nikola Patković, Jutarnji list. Za Divana, pitanje, prošle sezone ste izabrali Maksimir za Istru, nekako radili ste taj nekakav led, što očekujete vi u sutrašnjoj utakmici osobno, kako se suprotstavite ovom Dinamu koji je u dobroj formi, u dobrom momentu, u psihološkom i u svakom drugom pogledu? Pa dobro, da, Dinamo sigurno ponajbolja, ako ne i najbolja ekipa u HNL-u, ali mislim da ako smo mi na 100% da možemo parirati svakom, kao što je šef rekao, ne znamo kojih 11 će istrčati na teren, ali sigurno da kogod izađe to je Dinamo i oni će sigurno biti dobri. A mislim da mi ako budemo na 100% da sigurno možemo izvući bodove iz te utakmice. Možemo dalje. Dario? Trenera, kakva je situacija sa Lovrićem? Je li u pitanju neka ozljeda ili do sada niste bili zadovoljni njegovom nastupom, ako će on konkurirati za subotu? Dobro, moram reći da je Kristijan nakon dugo vremena odradio cijeli tjedan treninga. On je u zadnja 3 tjedna trenirao 2 dana pred utakmicu. One najvažnije, najteže treninge nije uspio odraditi zbog nekih ozljedica koje je imao. Tako da ga nisam u velikoj mjeri koristio, smatrao da su drugi igrači spremniji od njega. Kažem, nakon ovog tjedna sigurno da je veći konkurent za momčad i vjerujem da ćemo ubrzo gledati pravo Kristijana Lovrića, ono kojeg svi mi očekujemo.